Ovogodišnji hod za život održava se ovu subotu 14. svibnja. S početkom u 11 sati okupljanje će biti ovdje na Trgu Republike Hrvatske, nakon čega ćemo kroz Frankopansku ulicu Trgom bana Josipa Jelačića, Praškom ulicom doći do Zrinjevca gdje će biti završni program. Kroz cijelu povorku naš već poznati autobus će animirati povorku glazbom, također će na više mjesta unutar povorke biti ekipe s gitarama koje će animirati ljude u svojoj blizini. Geslo ovogodišnjeg hoda za život glasi "Život je zakon". Svi mi hodamo za zakonsku i svaku drugu zaštitu nerođenog djeteta, njegove majke, oca i obitelji. Evo, moram reći da nas veseli da sedmu godinu za redom hod za život prolazi kroz Zagreb, da je u Hrvatskoj. Ono što bitno želim dodatno napomenuti da i ove godine mi kroz hod za život dajemo potporu svim medicinskim djelatnicima, znači doktorima, medicinskim sestrama i farmaceutima koji se prizivaju, znači pozivaju test na priziv savjesti i samim time zapravo rade svoj posao i brinu u tom slučaju o oba dva pacijenta, znači ne samo jednome, nego oba dva, i majici i djetetu. Ono što nas posebno veseli ove godine je hod za život koji se održava u svih 11 hrvatskih gradova, gdje će mladi ljudi u pozitivnom ozračju, atmosferi, s obiteljima, malom djecom, naši bake, djedovi, hodati okupljeni oko činjenice da svaki ljudski život vrijedan zaštitu od začeća do prirodne smrti, a i hodovima za život stvaramo zapravo i atmosferu u našem gradu, u svim ostalim gradovima, pozitivno jedno ozračje, potičemo političare da ulažu u obitelji, da se brinu za radna prava majki i trudnica, potičemo i da ulažu u mlade itd.